Počele su prijave za treći izbor poduzetnika ili poduzetnice godine organizaciji tvrtke Ernst & Young u Hrvatskoj. Prijave će trajati do 31. listopada. Novost je da ove godine možete nominirati osobu koju vi smatrate dobrom za primamljivu titulu i to na internetskoj stranici tvrtke. Glede poznatih kriterija, osobe moraju imati tvrtku koja posluje najmanje 3 godine, barem 20 zaposlenih, kao i značajan vlasnički udio ili pak određenu poziciju u tvrtki. Kriteriji pri donošenju odluke su zapravo na strani žirija koji je potpuno neovisan od nas. Oni znači biraju poduzetnika, znači ne menadžera, nego poduzetnika, znači čovjeka koji je nešto riskirao, koji je bio inovativan, koji je imao nekakvu viziju da uloži, da riskira i da uspije. Unutra oni naravno gledaju i financijsku uspješnost, ali isto tako i nekakvu doprinos društvu, njihovu inovativnost, nekakav nacionalni ili regionalni ili globalni doseg. Riječ je o globalnom projektu tvrtke Ernst & Young, čije sjedište u Londonu. Cilj projekta. Mi kao bankari imamo puno klijenata, idemo puno u posjet tih naših klijenata. Ja jako puno firme, vrlo, vrlo dobre, inovative, produktivne firme sam vidio u Hrvatskoj. Meni je najvažnije u svemu tome da se stvarno vidi, da javnost vidi šta mi imamo i možemo u Hrvatskoj. Jedan je od 7 članova žirija i Đuro Horvat, dobitnik nagrade za 2015. godinu, koji je u lipnju sudjelovao i na proglašenju svjetskoga poduzetnika godine u Monte Carlo. Nagradu je dobio australski poduzetnik, a Horvat je, kako kaže, proširio krug svojih kontakata. Kompanija Ernst & Young je zaista prepoznala doma kompaniju Tenis kao potencijalni brend u dijelu industrijske proizvodnje, opreme i stvari koji su funkcije zaštite okoliša. Zatim, na naše inovativne vrijednosti, mi imamo preko 50 patenata, preko 300 vlastitih proizvoda. Poseban mu je izazov znati kako učinkovitije upravljati otpadom. Recimo, gradovi, na primjer, od 100.000 stanovnika izgradi jednu tvornicu u kojoj se otpad vozi direktno iz kamiona. Dakle, koristi se i primarna selekcija i u kojoj se provodi takozvana industrijska reciklaža. Kako pak partneri projekta za izbor poduzetnika godine gledaju na dobrog poduzetnika? Kako ga shvaćaju? Dobar poduzetnik, to je taj koji stvarno vodi svoju firmu u smjeru da bude ta firma uspješna, da bude ta firma stabilna, ja, da bude možda u tom smjeru malo inovativna, konkurentna, vrlo važno, konkurencija se pojača. Iz kontakata sa poduzetnicima koji su u prošle 2 godine bili u našem programu je to da njih karakterizira nekoliko obilježja. To je da ne odustaju, da su skloni preuzeti rizik i da gledaju uvijek gdje je prilika. Često se pak zaboravlja na osobe koje unatoč obrazovanju i sposobnostima ne mogu dobiti posao jer su ti poslovi kao rezervirani za neke podobnije. Mladi ljudi u Hrvatskoj su fantastični, njih treba samo dobro zaposliti, dati im šansu da se dokazuju i mislim da je to najveća vrijednost koju Hrvatska ima. Nikako ne smije dozvoliti da ljudi idu van, činiti sve da ovdje ljude zaposlimo prema njihovim sposobnostima, da dajemo šansu da formiraju obitelj i da zajedno gradimo sretnu hrvatsku budućnost.